Kad spomenemo unutrašnjost Istre, prve asocijacije vjerojatno su vam njeni slikoviti gradići, razbacani po zelenim brežuljcima. Jedan takav je i Buzet. Ponekad možda u sjeni motovuna i grožnjana, ili možda samo slabije brendiran, Buzet je grad u kojem možete doživjeti Istru koja živi opušteno i bez opsade turista. Buzet ujedno nudi i neke jedinstvene doživljaje, a njih 5 predstavit ćemo u ovom videu, tako da i vi možete osmisliti svoj savršeni boravak na sjeveru Istre. Krenimo! Dakle, po kojim ću to doživljajima pamtiti moj boravak u Buzetu? Prvi je ugođaj starog grada. Smješten na brežuljku s kojeg se pruža lijep pogled, stari grad je mjesto gdje možete istražiti gradske znamenitosti. Tu i dalje živi lokalno stanovništvo, a dio uskih ulica otvoren je čak i za promet. Smještaj u takvom ambijentu meni je bio pun pogodak. Hotel Vela Vrata jedini je hotel u gradskoj jezgri, smješten u povijesnoj građevini na vrhu brijega. Izlaskom na ulicu imao sam dojam da sam među kulisama kakvog filma o Mediteranu. U svakom slučaju, jedno posebno mjesto za preporuku. Drugi prijedlog je upoznavanje dva dodatna povijesna gradića u neposrednoj okolici. Jedan je Roč, a drugi Hum, poznat kao najmanji grad na svijetu. Ondje živi samo 30-ak stanovnika, no Hum zaista ima sve što imaju srednjovjekovni istarski gradovi. Uz cestu između Roča i Huma smještena je Aleja glagoljaša, niz od 11 zanimljivih spomenika posvećenih glagoljici. Treći sastojak za uživanje je neka vrsta aktivnosti na otvorenom. Buzeštinu presjecaju biciklističke i pješačke rute, a blizu je i planina Čičarija. Izbora za aktivnosti je mnogo, a moj je izbor bila staza 7 slapova. A nakon prehodanih 15 km na stazi 7 slapova, prava blagodat bila mi je opuštanje u wellness zoni. Bazen koji gledate dio je ponude hotela Vela Vrata, a inače ako želite još više vremena provesti u opuštanju i wellnessu, korisno je znati da su u blizini i Istarske Toplice. I na kraju, peti sastojak za savršeni vikend. Okusi buzeštine. Njih će vaše nepce dugo pamtiti. Budući da Buzet nazivaju gradom tartufa, logično je početi baš s tom najskupocjenijom podzemnom gljivom. Tartufe možete kušati u slanim i slatkim jelima, čak i u sladoledu. Osim tartufa, gastronomska ponuda Buzeta uključuje i druga zanimljiva jela, koja nemate priliku svugdje kušati. Takav je, na primjer, burger od boškarina. U degustaciju svakako uključite i domaću rakiju, bisku, lokalno vino te maslinovo ulje. Time ste ujedno dobili ideju i što ponijeti kući kao suvenir. I to je to. Recept je jednostavan.
Sastojke i omjer prilagodite onome što vi volite i zasigurno ćete uživati u vašem boravku u Buzetu.